Sjedio sam u busu, na putu u školu, slušao glazbu i uopće se nisam obazirao na druge učenike. Na jednoj od postaja vratio sam se u realnost, pogledao kroz prozor, to mi je ova kuća, pomislio sam, pokazao je vozaču da nastavi voziti. A bolestan je valjda, nisam obraćao previše pažnje na situaciju. Dan je proletio, poslije škole gledao sam lokalne vijesti i ono što sam vidio me paralizirao. Tomijeva, cijela obitelj ubijena je danas, od još uvijek nepoznatog sumnjivca. Nakon vijesti otišao sam u sobu i nekako jedva zaspao. Sljedeći dan sjedio sam u busu, prolazili smo kraj Tomijeve kuće i vozač je valjda ne znajući za tragediju koja se dogodila stao. Tamo kad sam htio ustati i objasniti mu što se dogodilo, nešto mi je zapelo za oko. Blijeda ruka kliznula je kroz zavjese na prozoru i mahnula vozaču da vozi dalje. Sjedio sam u busu, prestravljen.